Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni še v eni domači oddaji Pot poti. Tokrat bomo predstavili trinske mučenice, gosti smo v Zagrebu. Hvala Jezus, Marija. Tudi ti, hvala. Lepo pozdrav svim gledateljem, koji nas prate i na hrvatskom jeziku. Trinske mučenice poznate su širom teorije naše bivše zajedničke države Jugoslavije, posebno u Bosni, Hercegovini i Hrvatskoj. U Sloveniji nisu toliko poznate, ako su između njih bile i dvije Slovenke, drinske mučenice. Potem njihove beatifikacije, koja je bila 24. rujna 2011 u Sarajevu, želio bi na ovaj način predstaviti njih i vašu družbu, sestra, kćeri Božji ljubeli. Lijepo vas postavljam, sestra Ozana, i vas molim da se našim gledateljima i kratko predstavite. Lijepa. Ja sam sestra Ozana Krajačić. Evo, po Božjoj milosti ušla sam u ovu družbu, sad možemo reći družbu naših novih blaženica, kćeri Božje ljubavi, još kao mlada djevojka, kada je Isus jednostavno našao puteve, ovo je emisija Put, Pot, znači našao nekako puteve kako bi pozvao, kako bi taj poziv bio meni donekle jasan, iako Božji pozivi su često puta i umagli, tajanstveni, ali osjetila sam i odazvala se, a konkretno na župi, odakle sam rodom sam iz Međimurja, iz Svetog Martina na Muri, na toj župi su bile sestre, tako da je sestre baš te družbe, i znači ja sam to znala promatrati, a u srcu je Isus svoje radio, tako da je to nekako došlo do jednog spoja, mog odaziva, a kasnije u životu se taj poziv učvršćuje i tek kasnije mi postajemo svjesne kome smo se to odazvale i na što smo se odazvale. Tek kasnije sam i upoznala još više tu družbu i koja je njezina svrha. Tako da sam radila kao katehistica na župama, orgeljašica, a kasnije sam otišla na studij u Rim i onda sam počela raditi i na ovoj kauzi koja je došla do kraja s ovim proglašenjem blaženiča.
nalazimo se u kapeli u Granešini, kapeli sestara Kćeri Božje ljubavi, to je najveća zajednica u našoj provinciji. Tu živi 35 sestara. U ovoj kapeli evo, mi molimo i za vlastito posvećenje, za posvećenje ljudi s kojima radimo. Mi živimo u ovoj kapeli i posvješćujemo da je naše geslo djelovanja koje nam je ostavila naša utemeljiteljica činiti dobro, darivati radost, usrećivati i voditi u nebo. Tako da kad gledamo ovo raspelo Isusa u Svetohraništu, tu su Josip, Sveti Josip i Blažena Djevica Marija, tu se posvješćujemo da je naše živjeti kao Isus, činiti dobro. Činiti dobro svima, to su činile i blažene rimske mučenice. Činiti dobro, darivati radost danas u svijetu je malo radosti, ali istinske. Evo pokušavamo pronaći motive svoje radosti i onda to pomoći da prenijeti na druge, zatim usrećivati naše sreće u čovjekovo srce, nemirno, kako je Sveti Augustin rekao, dok se ne smiri u tebi, Bože moj. Tako i mi pokušavamo zajedno s ljudima dobre volje utirati puteve toj čovjekovoj sreći, a tako voditi u nebo. To nam je ostavila u zadaću, u životnu obvezu naša utemeljiteljica koja je govorila da jedna kći Božje ljubavi ne smije nebo doći sama. Vidite da je znakovito da su blaženice, prve blaženice u našoj družbi, jedna grupa sestara, zajednica sestara, nije jedna blaženica, nego je to zajednica, tako da, evo, naše voditi u nebo. Kada radiš na vlastitom posvećenju, to trebaš činiti tako da zapravo oduševiš i druge, da vodiš i druge na tom putu svetosti u Očevu kuću. Thank you.
Kako je započela vaša družba i ko je bila vaša ustanoviteljica? Naša utemeljiteljica je Njemica, Franciska Lehner, za koju se također otvorio postupak za proglašenje blaženima, dakle ona je službenica Božja. Osnovala je družbu u Beču u Austriji 1868. godine. Svaka družba nastaje tako da bilo da je to jedna sestra, zapravo naša utemeljiteljica je bila učiteljica, bilo da neki svećenik, biskup, znači uvidi posebne potrebe u društvu, posebne potrebe toga vremena, tako i naša utemeljiteljica je već dugo osjećala potrebu, ali to kažem po milosti Božjoj, Bog je zvao da ona otvori osnovno jednu novu družbu koja bi imala posebnu brigu za djevojke i to one koje dolaze iz gradova, iz sela u gradove i traže posao. Dakle, ona je htjela osnovati odgojno obrazovnu družbu, tako je i učinila i evo sada mi nastavljamo taj rad, iako se prilike mijenjaju i moramo biti zaista i mi u dostupu i s Duhom Svetim i usuditi se otvoriti negdje i nove postoje, negdje i zatvoriti. Kako i kada su prve sestre došle u Vrh Bosansko na biskupiju, pa i u Hrvatsko? Na poziv sluge Božjega, Josipa Štadlera, došle smo u Bosnu 1882. godine. Dakle, odmah na početku, kada je bila osnovana ta nadbiskupija i tamo je u Bosni, najprije u Sarajevo, onda i drugim mjestima, naša utemeljiteljica otvorila prve kuće i prve škole, prve internate i tako je započelo to plodno djelovanje i jako značajno u Bosni i Hercegovini. Kasnije, pred krajem njezinog života, 1893. Otvorila je prvu kuću u Hrvatskoj, onda su se poslije otvarale na otocima, na kontinentalnoj Hrvatskoj i tako poslije Kosova, Albanije, to smo dalje mi, odnosno naše sestre su otvarale. Dakle, uvijek je bio naglasak na odgoju, na obrazovanju, dakle, rad u školama, internatima, vrtićima, to smo zadržali danas. I želimo zaista biti vjerne nakani utemeljiteljice, kako ona znala reći, briga za ženu, ali za ženu koja znači je mala djevojčica u vrtiću, jer mi imamo i tu baš u ovoj zgradi veliki jedan vrtić. Dakle, za takvu djecu i djevojčice, kasnije za djevojke u osnovnim ili srednjim školama, evo baš se sad u ovoj kući održava susret za djevojke tog uzrasta, i onda i za mladu ženu, za ženu u zrelim godinama, iako tu nisu zapostavljeni jasno muškarci, danas je potrebna briga i potrebno je posvetiti se obiteljima. Dakle, mi smo tu otvorene tome jer je i majka naša utemeljiteljica govorila, prihvatite svaku priliku da pomognete drugima. A gesto nam je družbe, sve za Boga, za siromahe i za našu družbu. Lijepo. Sada bih vas zamolio, tko su bile drinske mučenice za slovenske gledatelje emisije poput i ove koje prate i na hrvatskom jeziku? Drinske mučenice, dakle to je 5 sestara iz naše družbe, 5 sestara iz različitih zemalja, to je velika poruka za današnje vrijeme, što su u naše vrijeme, kada se čini da je svijet toliko razjedinjen, više ne znamo živjeti zajedno s našim različitostima, a sada je crkva uzdigla na njih na oltar kao blaženice, blažene mučenice, da nam one kažu jasnije tu poruku i svojim mučeništvom i svojim životom da je moguće živjeti zajedno. Dakle, rekla sam, dvije su Hrvatice, jedna od njih je porijeklo Mađarica, jedna je Austrijanka i dvije Slovenke. U družbi Kćeri Božje ljubavi našli su to zajedništvo i svoj smisao života i budući u to vrijeme kada su one ušle u samostan, kuće su bile i sjedište naše provincije bilo u Sarajevu, znači one su došle u odgojne kuće u Sarajevu, a onda su i ostale tamo djelovati. I tamo je Bog već za njih pripremao jednu, dao im je posebnu ponudu, čovjek u svojoj slobodi može to odbiti, dakle, palmu mučeništva. Uvijek se govorilo da je mučeništvo kruna svetog života. One su zaista sveto živjele, to dokazuju i izvori u ovoj knjizi naše sestre Slavice Buljan, Zavjet krvlju potpisan, tu su i na kraju, na stotinu stranica su
donesene izvješća svjedoka koji su poznavali sestre i po tome vidimo zaista su one sveto živjele. Živjele su osobito na Palama ratne godine 1941. Živjele su za siromahlište u našem geslu družbe, a onda je već bilo i puno izbjeglica. Nisu gledale koje ko vjere ni odakle dolazi. Tako da su baš one utjelovljenje te ljubavi, konkretne ljubavi djelotvorne prema siromasima, prema čovjeku općenito, važno je da ako se on nalazi u potrebi, onda su one otvorile svoju kuću koja je bila prozvana gostincem siromaha sve do dana mučeništva. Iako je oko njih bijesnio rat, to je jako zanimljivo. One Božju ljubav čine vidljivom, to je naše poslanje. Činiti tu Božju ljubav vidljivom, kako Bog ljubi čovjeka. I one su tako činile, Bog ne gleda jesi ti ove vjere, one. Bog gleda tko si ti, ti si slika moga sina, ti si moje dijete. Dakle, ima veliko dostojanstvo i sestrama je tada 11. prosinca 1941. Zapravo počeo njihov križni put kada su se našle zarobljene grupom četnika. Tu možemo reći zaista je to počeo progon njihove vjere i njihove svetosti, njihovog posvećenja, jer one, kako sam već prije istaknula, one nisu iz hrvatskog naroda, one su zapravo zajedništvo nekoliko naroda. Znali su živjeti zajedno i sada je to baš progon vjere i onih koji pripadaju katoličkoj vjeri. Znači, počeo je progon i istjerivanje samostana 11. prosinca do 15. kada je na njihova mučeništva. Vjerujem da je poznato slučateljima. Možda bi koje zato što da. Ove misle i prate ove koji još nisu poznani. Znači, Pale, samostan na Palama, oko 15 km udaljen od Sarajeva. Tamo je bio naš samostan, kojeg jasno više nema jer su ga poslije zapalili, opljačkali. I sada je tamo samo zgarište, spomen na taj sveti život. To je bilo zamišljeno mjesto oporavka za bolesne sestre, a i za goste, za sve ljude koji žele doći. A kažem, ono ratno vrijeme, kuća se jednostavno otvorila svima, tu se davala se hrana, smještaj, utiha, sve što je trebalo. Sestre se tako djelovale, tih pet sestara je živjelo u tom samostanu od 11. prosinca, predvečer bile su zarobljene, istjerane iz samostana i odvedene preko Romanije prema Goraždu. To je negdje put oko 65 km dugačak. Najstarija sestra među njima, Bećanka, imala je 76 godina, bila je poluslijepa i bolesna. Ona nije mogla hodati po snijegu, kaže da je bio jako dugog snijeg. Onda se malo vukli na saonicama, ali su je ostavili negdje na pola puta kao zarobljeni su. Ovih četiri sestara, koje su bile u dobi od 56 godina, 48, 34 i 29, bile su odvedene u Goražde. Goražde, gradić na rijeci Drini, i smještene u vojarnu uz rijeku Drinu. Danas je to osnovna škola i kad idemo s hodočasnicima tamo, mi posjetimo, uđemo upravo u prostoriju gdje su one bile zatočene nekoliko sati, tu večer, posljednju večer, i osjećali su da se nešto sprema, molile su snagu odozgo, dok su se njihovi grupa četnika se otišla malo ukrijepiti i odmoriti, i tada oko ponoći počela je tu borba u toj prostoriji, tražilo se od njih da se odreknu svojih zavjeta, da ostave i vjeru, da se odreknu Vatikana. Dakle, tražilo se da jednostavno ostave sve ono što je njima bilo sveto. Dakle, sestre su odlučno rekle da to ne mogu i znači onda su ih htjeli silovati. Nakon sve borbe i nagovaranja i kad su ih pretukli, sestre su skočile kroz prozor, to je bio jedini moguć bijeg, odnosno traženje izlaza. Kad su izranjene, to je drugi kat bio, izranjene pod prozorima pokušale bježati, onda su ih odmah tu ulovili, njihovi progonitelji, i noževima usmrtili. Tako da su one, smrt su doživjele ubodima nožem koji je brojio Anto Baković, koji je napisao knjigu, tada imao 10 godina.
drinske mučenice. On je došao, jer je on rodom iz Goražda, došao je na Drinu i brojio je te rane, kaže da je svaka imala 10 ugoda nožem, jer su one na obali Drine ležale sve do sljedećeg dana kad su ih odgurnuli iz Drinu. Drina je postala njihov tekući grob, a sestru Bečanku su ubili negdje u šumi na pola puta, 8 dana nakon što su ove sestre bile ubijene. I da ona ne bude svjedok, a tom žrtvom se ona priključila, odnosno pridružila žrtvi vjernosti ovih svojih sestara. Zato su one sve zajedno čašćene u crkvi i nikada čak ni u Rimu na kongregaciji za kao za svetih nije bilo pitanje je li ona nešto posebno. Shvatili su da je mučeništvo njihovo počelo 11. prosinca kada je svih 5 bilo istjerano i sve su već tada počele trpjeti zbog svoje vjere i svojih zavjeta. Tako da i ta starica, sestra Brahmana, dio te žrtve i sve zajedno se nazivaju drinske mučenice. Dalje je zapisano što se događalo u njihovoj smrti, kako su se počeli ljudi obraćati na njih kao svetima. Dalje je zapisano i koje primjere uslišanja na njihov. Da, odmah su u kući Baković, tog svećenika Ante Bakovića, a kuća im je bila nedaleko te vojarne, mama koja sve to znala, ispitivala od tih ubojica što se to dogodilo i imala je izvore iz prve ruke, podatke, i shvatila je, to se širilo u Sarajevo zaista brzinom, nevjerojatnom, govorilo se već sljedećeg dana i sljedećih i mjeseci i počelo su se ljudi utjecati njima, govorilo se da su u Goraždu ubijene sestre zbog svojih zavjeta, da su to mučenice vjere i mučenice svojih zavjeta, svoga zvanja. Doslovno su tako govorili vjernici i ostali ljudi koji su živjeli u Sarajevu, samo to sve trebalo potiho i počeli su se ljudi njima moliti jer znamo kako su teška vremena bila, one su ubijene 41. i znamo koji su progoni bili kasnije. Kažu da u mnogim teškim nevoljama, osobito kad su se žene našle u nekim nevoljama, da su onda zazivale drinske mučenice, pomozite. I za ustrajnost, vjernici su molili za ustrajnost u vjeri, da i oni mogu svjedočiti svoju vjeru kada se nađu pred nekakvim teškim izazovima. To je sve trajalo. Njihovo štovanje je bilo zbog tih prilika, odnosno možemo reći neprilika u Bosni, je postojalo, ali nije bilo javno, nego se u kućama, obiteljima, govorilo njima, molilo, zapisivali su neke osjećanja, a kasnije kada je osvanula ova knjiga 1990. prije toga, 20 godina prije, kada je u Glasu koncila prvi članak izišao od Živka Kustića o drinskim mučenicama, već tada javnost, je li bilo opasno govoriti o tome, već tada je javnost pokazala veliki interes. Pa mi imamo takve bisere svoje vjere i vjernosti Bogu i zavjetima, oni ne smiju pasti u zaborav. Dakle, gledamo u njih. Progonitelj može biti ovaj i onaj. Mučeništvo uvijek to gledati, da je netko ubijen iz mržnje na vjeru i onda drugo stav tih mučenika. Kakav je bio stav? Jesu li one tog trenutka progonile svoje, proklinjale svoje progonitelje ili su prihvatile tu smrt kao svjedočanstvo za svoju vjeru i zavjete? To je slučaj i kod rimskih mučenica. To su ljudi prepoznali, molili su se njima, stiže nam osvješanje, osobito kad smo počeli i 80. godina, malo bojažljivo, onda sve više posjećivati mjesta njihova života, Pale i Goražde. S ljudima smo išli na rijeku Drinu. Tada su se ljudi više upoznali s njihovim životom, počeli su nam govoriti usmeno usješanja, a onda smo mi molili zapišite to, jer naš narod nekako i nije naučio, to sam uvijek govorila. Premalo smo naučili Bogu zahvalivati za milosti. Kad već dobijem nešto, nije dovoljno za izreći nekome, zapiši da to ostane spomen, trajni spomen. Usješanja se događaju, možemo reći, na različitim područjima života. Ne znam koje područje postoji da kad ljudi zazovu njih i pojedinačno poimence i onda sve zajedno, da one ne bi pomogle. Osobito kad su u potrebi obitelji, danas žive teško. One su bile ljubiteljice siromaha, pomagale su tamo na Palama. Dakle, kad zazovu obitelj jedna koja pošteno živi, a nikako nemaju prihoda, ne mogu živjeti ili se nađu teško sati, koliko puta jave kako su pomogle. Onda u zdravlju bilo koje vrste, da ne kažem koliko pomoći se doživljava, u duhovnom pogledu također ljudi se jednostavno vraćaju Bogu.
Dakle, Bog preko tih usješanja pokazuje da je njihova beatifikacija upravo jedan veliki dar za ovo naše vrijeme. Da se zagledamo u tih pet krhkih, tako krhkih žena, a opet tako jakih po milosti, i da nam budu zagovornice i primjeri kako danas živjeti odvažno svoju vjeru i svoje opredjeljenje za Krista u okolnostima kojima jesmo, a ne da se stalno tužimo da ovo vrijeme nije dobro. Ovo vrijeme je također poziv da budu novi sveci, ako ne veći mučenici, a zapravo na bijelom mučeništvu smo svi pozvani. To je ta vjernost svakog dana tamo gdje jesi, svaki gdje si posijan. Evo, sestra Krizina Bojan, znači Slovenka, napravili smo i ovakve razglednice, znala je govoriti, to smo napisali, ja jako želim umriti mučeničkom smrću. Netko bi možda rekao, a su čudni ti sveci, kako žele smrt. Što znači, što je to ona u srcu osjećala, ja jako želim umriti mučeničkom smrću. To je za nju bilo, ja živim Isuse za tebe već, ali ja bih htjela to tako posvjedočiti da cijeli svijet zna. Evo, za nju će cijeli svijet znati i vjerujem, kad još budu proglašene svetima, tada zaista crkva katolička na cijelom svijetu će ih slaviti. Slavit će njihovu vjernost i ovo, što je ona u skrovitosti živjela na palama i ostale sestre, to postaje poznato. Tu vidim da je upravo, zaista je Isus vjeran i njegova obećanja se ostvaruju. Ako znaš biti malen, ja ću te uzvisiti. A tko god se uzvisi, on će biti ponižen. Ovo su bile sestre koje su bile toliko velike duhom, ali su živjeli skrovito tamo na palama. Nisu mi sanjale da će nekada biti poznate svijetu, upravo po tom učeništvu, po tom herojskom svjedočanstvu, gdje su pokazale da su nevjerojatne žene, toliko odlučne, toliko radikalno u svom pozivu, da su nama zaista primjer kojemu se trebamo diviti i od kojih trebamo moliti milost. Blažene drinske mučenice, molite i meni takvu hrabrost, takvu odvažnost, jer samo tako vjera može ići naprijed. Ovako, kad smo neki bezlični, to nekako mrtvilo u crkvi je prilično opasno, zato one neka nam budu izazov da se trgnemo iz jedne mlakosti i da budemo odvažni i oduševljeni kršćani. Ste lijepo kazali. Možda bi koje riječ kazali, bili ste i u Sarajevu na proglašenju, kako ste to doživjeli? To je bilo veličanstveno, meni osobno još plus jedan događaj, sam toliko sanjala o tome kada će one biti uzdignute na čast oltara. I u onoj dvorani, sportskoj dvorani, olimpijskoj, dogodilo se to da je to u tom trenutku bila jedna najveća, možemo reći, bazilika na svijetu, kada se osjetilo se ono zajedništvo u molitvi, u pjesmi, i to su govorili svi, počevši od kardinala koji se vratio, koji je predslavio sve kardinala Amata, koji se vraća u Rim i govorio onako zadivljen, on koji hoda po cijelom svijetu na proglašenje blaženima, rekao se malo gdje kada doživi. Dakle, ne samo i organizacija, nego kaže i ta molitvena atmosfera. Sve je bilo toliko, toliko lijepo, a toliko s blagoslovom prošlo. Sarajevo, grad Sarajevo, mi smo čuli poslije, svi su doživjeli kao nešto pozitivno, nikakvog komešanja po gradu, organizacije, sve je išlo jako dobro s velikim blagoslovom. Ja osjećam da je tu opet Bog dao jedan znak da mu se sviđa ovo dijelo, da su one zavrijedile da budu proglašene blaženima i da izađu iz svoje skrovitosti, da budu kao svjećnosti stavljene na svjećna katoličke crkve, da nam svijetle u mraku. Prvi među prvima koji je nešto zapisao o njihovoj mučeničkoj smrti bio je slovenski svećenik i pisac Franc Ksaver Meško. Da li vam je nešto o tome poznato? Da, da. Franc Ksaver Meško, on je sa sestrama proživio jedan dio križnog puta, jer je zadnja dva mjeseca bio kao izgnani svećenik iz Slovenije, bio je primljen u taj samostan na Palama i bio je njihov duhovnik, isto stari svećenik, i on je tog trenutka 11. prosinca bio istjeran zajedno sa sestrama. I on je poslije bio oslobođen. U ovoj knjizi sestre Slavice Buljan, ona osobno je došla, upravo je rekla da je bila u Mariboru, da je istraživala u knjižnicama, bibliotekama i spise toga svećenika, i onda je pronašla njegovo djelo, izbrano djelo,
tiskano u Selju 1959. Znači u četiri svjetska knjiga, u jednome pod nazvom Križev pot je opisan križni put i dio njegov, a onda kada je on bio oslobođen, dakle dalje, onda on nije mogao opisati, dakle imamo vrijedne podatke upravo o tome što se to događalo na tom njihovom križnom putu i na temelju toga se također moglo dokazati da je tu bio progon, one su bile progonjene zbog vjere i svojih zavjeta. Dakle, također je doprinio širenju glasa o svetosti naših blaženica. Ako je bio jedno od Slovenka u vašoj družbi, ove družbe vjerojatno nije u Sloveniji, kako mogu dobiti informacije i kako je možda poslanik Čere Božje ljubavi možda za još jednog kratka na slovenačkih gledatelja? Zanimljivo ovo kada sada pitaju, jer sad smo povezani sa Slovenijom još više, pogotovo s biskupijom Novo Mesto, s biskupom Andrejom Glavanom, nekoliko kontakata je bilo, nekih zajedničkih projekata, samo da zaista budu poznate više, pogotovo i te dvije Slovenke, ali i sve i kao zajednica te nove blaženice i u Sloveniji, da Slovenija se zaista ponosi sa svojim dvijema blaženicama. Onda sam uvijek govorila i o tom podatku da je u našu družbu Kćeri Božje ljubavi do 1945. ušlo 74 sestre. Sada još jedna živuća živi u Križevcima, znači sestre Slovenke. Tako, na taj način ušle su i ove dvije sestre, jer su sestre Kćeri Božje ljubavi i po Sloveniji hodale i molile pomoć za rad u školama, interna, za održavanje, zato što je trebalo i pomagati siromasima koji nisu imali, dakle, platiti. I tako su te mnoge sestre, i ne znam na koje sve načine, Isus zvao. To je zaista veliki broj, do 1945. Toliko se stara ušla u družbu. I sada je zanimljivo kada smo u Sloveniji nedavno proslavili i mi smo išli s jednim autobusom, oko 30 sestara, ostalo vjernici i štovatelji, 20 njih, išli smo u Žužemberg da proslavimo, da se proveselimo zajedno, zahvalimo Bogu za dar beatifikacije. Tada smo također, mnogi su postavili meni pitanje, gdje imate kuću u Sloveniji? Ja kažem, nemamo, nismo nikad imali, jedino, ali velike dar imamo u Sloveniji, dakle, preko 70 sestara u družbi, dakle svi su otvorili oči i pitaju, imamo i službenih poziva, hoće li se i kada otvoriti kuća naša, pogotovo u biskupinovo mjesto. Rekla sam, Božja providnost, evo nama treba izmoliti isto i odvažnosti da budemo u dostupu s Duhom Svetim, da vidimo, ako nas Bog zove zaista tamo, zašto ne ići. Treba biti hrabar otvoriti neka nova mjesta, zatvoriti druga. A eto, na to nas malo sad potiču i te dvije blaženice koje su rodom iz Slovenije. Kako teče da se neko dekle dođe u vašu družbu? Kako da ju primite? Ukratko, kako je? Znaju se djevojke javiti iz 8. razreda. Upravo sam čula da je tu sada kako se održava susret za djevojke. I došla je jedna nakon osnovne škole. I ona će sada imati, došla je na, već prije se zanimala za družbu, dobila je malo informacije, onda mi što ponudimo kada čujemo, bez obzira kojeg uzrasta djevojka se javi, da je zanima, ko ste vi? Mi moramo odgovoriti kao što u Evanđelju piše, dođi i vidi. Isus je tako, Isus je, kad nekoga zanima, ko si ti? Dopustio me, budi blizu, vidi, što ću te ja uvjeravati u nešto, dođi, živi sa mnom. Mi omogućujemo djevojkama, bez obzira u kojoj dobi se javi, da dođe i provede vikend u našoj kući odgoja, to je u središtu, u provinciji, u Zagrebu, Nova Ves 14, da tamo provede s ostalim djevojkama, sada imamo tri djevojke, ali sad se evo javljaju neke nove, i s njihovom odgojiteljicom i odmah pokraje samostan, dakle, da one malo vide, aha, tako žive te djevojke, idu u srednju školu ili na fakultetu, ovisno u kojoj dobi je došla, i ona provede malo tamo i osjeti, znate, to se osjeti, jesi li ti pozvan ili ne.
Jer mi možemo uvjeravati, ali mi moramo pomoći djevojci da ona doživi i da, iako ima poziv, da je onda ohrabrimo, pokušaj. Pokušaj. Ako vidiš za godinu, dvije da nisi zato, onda održati. Nema nekih drugih, uvjeti su da bude, evo, zdrava, koliko danas postoji zdravlje, ali uglavnom i da bude, evo, jedna djevojka koja osjeća poziv. A onda se to s vremenom, kad ona dođe i čini te prve korake, nastavi školovanje i tako, ali u onom okruženju ona sama dođe da spogne ili zato. Ako da, onda nastavlja dalje s etapama odgoja, onda postaje sestra, pa opet pred zavjeti i tako. Uglavnom to promišljanje i uvjera, zapravo kad ona vidi sama, ima iskustvo, je li zato je produžen, tako da postoje jedno prilično, jedan dugačak period kada djevojka, kasnije i sestra može do tih doživotnih zavjeta još uvijek vidjeti jesam li zato da kažem konačni svoj doživotni da. Tako da je tu otvoreno, Bog, ja vjerujem da zove i mi u crkvi i u redovništvu osjećamo da se moramo malo pokrenuti više i ići na teren, ići među mlade i dati njima informaciju što je to naš život i da to nisu pozvane neki posebni, nego najobičnije djevojke. Najobičnije djevojke koja jedna živi tamo, u svom nekom možda malom selu, ali osjeća poziv, želim služiti Bogu i ljudima, želim jednu širinu. Obiteljski život mi se čini malo nešto preusko, ali to je poziv, to nije prezir obitelji, nego ta djevojka onda osjeća ja želim žrtvovati obitelj, to je vrijednost, ali za ove ciljeve. Tako da je naša družba s tom karizmom ljubiti kako Bog ljubi i djelovati mi djelujemo evo, u pastoralu, u odgoju, u karitativna neka djelovanja, uvijek su tu prisutni i siromasi, pomoć nekim obiteljima. Nekako pokušavamo čuti koje su to nove prilike gdje nas Bog zove. Imamo i misije otvorene, dakle, međunarodna zajednica otvorila, tako da su i dvije iz naše provincije rade tamo u Ugandi. Dakle, mogućnost kad dođe djevojka tu vidi prema njezinim i sposobnostima gdje će kasnije, na kojem području raditi i živjeti ovu karizmu. Rekla sam, vjerujem da Bog danas zove mnogo mladih, ali njima fali informacije. Dakle, tu je na nama, da se mi malo pokrenemo i da objasnimo. Samo basiš sjeme, prisimo neki skup djevojaka, samo kažeš, ko zna, je li netko od vas i pozvan? Isus zove najnormalnije djevojke. Mi nismo ni jedna palost nebesa, najnormalnije. Kad pitate naše ukućane, oni možda će reći, pa nešto se osjećalo kod tebe, ali mi nismo ni najmanje osjećali, ovih svojim sestrama kažem i bratu, nisam bila nikakva posebna. Sami znate da sam znala nekad se malo prigovoriti roditeljima i tako. Jedino u srcu, ja sam osjećala nešto, ali sad to tajila. Tako da je zanimljivi su ti putevi. Dakle, trebamo djevojke i mlade i mladiće ohrabriti. Pokušaj, pogotovo ako osjećaš, tražim nešto više. Ne da ću ja biti netko drugačiji od tebe, nego moj put nije obiteljski, a ne znam kud se moramo krenuti. I nitko mu ne da informacije, da je ostaje u svijetu i nije ostvario možda svoj poziv. Evo, mi obećamo sa svoje strane da ćemo se tu malo pokrenuti, dati informacije, naše sijanje, Bog daje da raste, dobro, on poziva naše sijanje i onda se ostvaraju izvanje. Koliko dugo je ta godina da ta djevojka da vas vide, da poslije uzme ove vječne zavjete? Recimo, ako za doživotne, dobro, dok ona može punoljetna, kad je punoljetna, bez obzira kada je došla tu, kao punoljetna može ući u novicijat. Novicijat je u našoj kući ovdje, to je najveća kuća, to je kuća odgoja. Prvi dio odgoja je u provincijalnoj kući, drugi dio, znači kada je djevojka već prošla svoje školovanje i punoljetna je, ili već i kasnije, dakle ima dvije godine novicijata. To je priprema za redovnički život, nosi uniformu, ali nema još zavjete. Priprema se tu, to je jedan malo poučenije onda, poučenije godine kada zaista promišlja, evo, je li pozvana. Nakon prvih zavjeta do doživotnih je onda 5 godina još, tada još nastavak studija, rad u nekim našim zajednicama, djeluje u različitim apostolatima i ta mlada sestra vidi, dozrijeva u svojoj spoznaji, shvaćanju, upoznavanju sebe i družbe i onda većinom negdje oko 25-26 godina ili kasnije,
ona je spremna za doživotni zavjet. Da li je zanimljena za redovničko zvanje u vašoj družbi poraslo od razrešenja zrinskih mučenica za blaženje? Gledajte, to je sad malo, to je prilično blizu. Mjesec dana je prošlo, a Bog, znate, to imamo iskustvo, Bog nikad nešto na brzinu ne radi, on polako, kažu, polako, ali sigurno. Ja vjerujem da Bog već na mnoga srca kuca. Zasluga je krv ovih mučenica. Kažu krv mučenika, sjeme novih kršćana, ali i novih zvanja, u to smo uvjerene. I mi sad samo Bogu zahvaljujemo i molimo i znamo da ta krv koja je prolivena zbog vjernosti Bogu i zavjetima, što se tiče ovih sestara, blaženica, da već negdje nova zvanja se rađaju. A evo, nama pomalo djevojke se javljaju, želimo upoznati vašu družbu. Dakle, naše otvoriti vrata, dopustiti iskustvo, budite među nama, vidjet ćete da nismo anđeli, vidjet ćete da se trudimo ići putem svetosti i da smo krhke po naravi, ali jake po milosti. Ako želite živjeti našu karizmu, pridružite nam se. Evo, to je ono što možemo reći. Pripremate i seminare? Pa evo, moja baš služba tako malo više baviti se tim duhovnim obnovom, održavati duhovne obnove. I danas, evo, popodne te mjesečne duhovne obnove za odrasli uzrast, znaju doći tu baš iz Zagreba, okolice. Ljudi osjećaju veliku potrebu da se malo smire nakon te trke, a imamo i tjedne susrete, ovdje večernje, pa i mi to dobro dođe, jer uvijek slušam njih, što oni trebaju. Oni toliko treba jedno ohrabrenje, Bog je sa mnom. U ovoj mojoj situaciji Bog je sa mnom, kao što je bio s mučenicama. A naše vrijeme je zaista teško. Teško i zato je naša, evo tu moje sestre zajedno sa mnom, pokušavamo probuditi, buditi vjeru u tim kršćanima, vjernicima, laicima koji žive u svijetu, da oni u svijetu svjedoče Božju ljubav, mi ovdje u samostalno zapravo radeći i živeći za čovjeka. Tako da se ovdje u ovom duhovnom centru uvijek nešto događa i na drugim područjima gdje naše sestre, osim svoje svakodnevne dužnosti, pokušavaju jednostavno ljudima davati to duhovno, pa onda večeri nekih bilo molitveni susret, jer to pokušavaju organizirati za njih kako bi im pomogli da ne klonu duhom, evo, da svi budemo negdje na tragu i da živimo u duhu naših blaženica. Lijepo, što bi na kraju emisije kazali našim slovenskim gledateljima i možda nešto i položili na srce? Pa evo, ovaj citat sestre Jule Ivanišević, poglavarice samostana na Palama, koja je zapravo bila duša te zajednice, mi je nekako značajna za kraj, mene osobito jako inspirira. Ona je u jednom pismu 2 mjeseca prije smrti napisala svojoj rodbini: u Božjim smo rukama i On zna najbolje što je za nas dobro. Poželjela bi svima nama da živimo s ovim uvjerenjem, svatko osobno. I da to tek kredo, to svoje vjerujem, ponavljam svaki dan: u Božjim sam rukama, bez obzira na okolnosti. I da se po uzoru na ove mučenice ne tužimo na okolnosti, da to nisu okolnosti za život, da je nemoguće živjeti, nego da vjerujemo i ponavljamo: u Božjim sam rukama i On zna najbolje što je za mene dobro. Znači, onako kako me vodi je dobro za mene. Htjela bi, evo, da zaista vjerujemo da je Bog s nama, da nas nije napustio. To nam govori o prisutnosti, duhovnoj prisutnosti i snazi ovih blaženica, zato nam ih je uzdigao na oltar, da nama budu ohrabrenje i da nam svijetle. Pa evo, to je ta poruka koju bih htjela podijeliti sa svima vama. Da ova beatifikacija, ovo uzdignuće na čast blaženih, ovih naših sestara, to je ta slika službena koja je tamo bila otkrivena u Sarajevu i pred koju sada dolaze, kako sam čula, hodočasnici sa svih strana. To je sada jednostavno se počelo organizirati, sada mi više ne moramo animirati, sve samo čuješ, dolaze. A onda kažu u toj crkvi pred tom slikom: zna klečati mladost, znaju mladići, djevojke, odrasli, mole, što mole? Mole upravo ovo, da mogu vjerovati da je moj život u Božjim rukama i da Bog dobro vode moj put, da mu jednostavno pustim
pustim sve, da surađujem s njim i to aktivno. Htjela bi i da nam blaženice zaista izmole odvažnih kršćana, da svi budemo hrabri u svjedočenju svoje vjere svatko na svom životnom putu. Puno vam hvala na ovim lijepim riječima i u životu vam želim sve dobro. Hvala vama, pozdravljam sve drage gledatelje i pozdrav i hvala Isuse Marije. Vas gledatelji bi pozvao da možete ovu emisiju o drinskim mučenicima i pogledati na slovenačkom vatikanskom web sajtu RKC. Ja vas lijepo pozdravljam i želim sve dobro na vašim putevima iz Zagreba. Hvala Isus i Marija. Poštovane gledalke i gledalci, to je bila jedna oddaja iz Zagreba gdje smo poznali tele blažene drinske mučenice. Upam da se priporučate, obišćete te lijepe kraje, pomomate, pomolite, priporučate i vam želim se dobro. Sa tistim lijepim starim kršćanskim pozdravom, hvala Jezus i Marija. Za Boga u družbi kćeri Božje ljubavi, ljubeći bližnjega svoga, po mjeri srca Krista uskrsloga u svakom čovjeku prepoznale ste Božji pečat, svima su bila otvorena vaša vrata. Sestro Berhmana, Jula Bernadeta, Krizina Antonija, molite Boga za vjernost do kraja, da prepoznamo Krista poput vas. Sestro Antonija, molite Boga za vjernost do kraja, da prepoznamo Krista poput vas. Živjeli ste za Boga kćeri Božje ljubavi, ljubeći bližnjega svoga, po mjeri srca Krista uskrsloga, ljubile ste Boga više od života svoga, a sad vas vjenac vesi pravednosti u dvorima nebeski. Da prepoznamo Krista poput vas.